Glazba i pjesma uvijek nas mogu razveseliti i povezati. Zato ponovo slušamo naš pjevački zbor. Izvešće poznate pjesme u Jaletini. Njihova dirigentica je učiteljica Nikolina Gundić. Zimu često zamišljamo u snijeg i pahulje, a sada ćemo čuti kako pahulje zvuče na violini. Skladbu Pahuljice padite skladatelja Petra Stupela izvodi Dorotija Habunik, učenica drugog razreda glazbene škole Varaždin, pod vodstvom profesorice Vanje Sumođe. Poslušajmo. Visoko